Danas dajemo izjave vezano za izbor novog rektora. Moram reći na početku, meni je to jako drago. Bio bi ovaj nešto krivo rekao kad bi rekao, pa evo, nisam možda mislio. Ne, ja sam htio ovo, ja sam se i borio upravo za ovu poziciju i to energično se borio. Moj tim je zajedno sa mnom priređivao i brinuo se godinu i pol dana kako bi priredili prvo kvalitetan program i ovako jedno složeno sveučilište. Moramo biti ovdje iskreni, to je najsloženiji sustav danas koji postoji u Republici Hrvatskoj, koji treba kvalitetno upravljati i da on bude upravo ona točka gdje će se doći, pitati i u stvari dati određene rješenja. On mora biti upravo ono što je kroz povijest bio stožerna snaga Republike Hrvatske za sve odgovore koje u nekom momentu država treba. E tu je onda akademska zajednica i tu je sveučilište i tu ono pruža upravo svoj taj odgovorni posao koji čini i radi. A ono što je osnovna odrednica mog programa, a to je student u središtu sveučilišta koji mora primiti ona najbolja znanja i dobiti najbolje nastavne programe, jer oni su promotori sveučilišta, oni su kreatori u stvari Republike Hrvatske u budućnosti i oni su naša najbolja promidžba ako promatramo kvalitetno sveučilište. A mi se moramo brinuti da budemo sukreator politike Republike Hrvatske, u kojem obliku će se ona razvijati, ukoliko neko treba reći kako će se razvijati obrazovanje i znanost, onda je to sigurno akademska zajednica, onda je to sigurno sveučilište u Zagrebu, jer ono je najveće u Republici Hrvatskoj. 70% znanstveno-istraživačkog kadra upravo je sa sveučilišta u Zagrebu s te strane i govorimo upravo ovu činjenicu da moramo biti sukreatori i govoriti, odnosno nuditi i na taj način pomagati što treba oporaviti da bi bili kasnije otporni, odnosno što treba ovoj državi dodatno unaprijediti kako bi naši studenti koji završavaju naše fakultete i akademije ostali raditi u državi i razvijati tu državu kako bi bila na korist svima nama kad govorimo o društvenoj zajednici. A mi kao akademska zajednica moramo biti oni koji prepoznaju određene probleme u društvu, ukazivati na promjene koje je potrebno činiti upravo kako bi štitili to društvo za koje se borimo.